Allah azza wa jalla ta vrska da produžime i zato pejgamber sam proporuča men sama Ramadana thumma atba'ahu sitta min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahr aw ka siyam ad-dahr. Rekao pejgamber sallam koji go ispusti Ramazanot i potom go proslijedi sa ušte 6 dana od Shawwal kako da postoji cijelo vreme. Ulemata veli, ovaj hadis go veleži ima Muslim od Ebu Ejub al-Ansari radijallahu anhu, rekao pejgamber sallam koji će go ispusti Ramazan. Znači imaš Ramazan, imaš nekoliko dana od Ramazan prepušteni. Prvo, ispusti ga denovite što imaš ispušteno od Ramazan i vo tek od novoj mjesec Shawwal, bez ogleda da li spojeno ili odvojeno, izdrži, ispusti ušte 6 dana od tvoj mjesec Shawwal, imaš nagrada kako da si postil cijelo vreme, kako da si postil cijela godina. Sljedeći Ramazan je mjesec, 10 po 30, to se 306 dana po 10, 360, kako da si postil cijela godina inša Allah. Pa zato da ne prekineme vrskata su Ramazan, da produžim i ponatamu su posljednji novi 6 dana Shawwal i drugi ibadeti inša Allah ta'ala. Akulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum fastagfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.